Nikada neću zaboraviti taj dan. 15. ožujka 2003. godine, dan kada je moja sestra Ana nestala bez traga. Imao sam tada samo 12 godina. Ana je imala 16. Bila je najljepša djevojka u našem malom gradu. Duga kosa boje kestena, zelene oči koje su blistale poput smaragda i osmijeh koji je mogao razvedriti najoblačniji dan. Svi su je voljeli. Roditelji, prijatelji, nastavnici, svi. Ali tog dana sve se promijenilo. Bilo je subotno jutro. Majka je upravo stavila palačinke na stol. Miris cimeta ispunjavao je cijelu kuću. Otac je čitao novine, povremeno podižući pogled i smiješeći se nama. Ana je sjela za stol u svojim plavim trapericama i bijeloj majici. Taj detalj pamtim kao da je bilo jučer. Bijela majica s malim crvenim srcem na lijevoj strani. Idem u grad s Marijom, rekla je Ana između zalogaja. Trebamo kupiti materijal za projekt. Mama je kimnula. Budi kući do 6, imate ručak kod bake. Ana se nasmijala. Bit ću, obećavam. To su bile posljednje riječi koje sam čuo od svoje sestre. Sat je otkucao 6. Ana nije bila kući. Mama je zvala Mariju. Tada smo saznali istinu koja nas je sve smrazila do kostiju. Ana, rekla je Marija zbunjeno, nisam je vidjela cijeli dan. Nismo se ni dogovarale. U tom trenutku srce mi se zaustavilo. Vidio sam kako majci lice gubi boju. Otac je skočio sa stolice tako naglo da je pala unatrag. Zvuk koji je napravila odzvanjao je kroz kuću poput pucnja. Policija je došla za pola sata. Ispitivali su nas cijelu noć. Gdje je Ana Isla? S kim je razgovarala? Je li imala dečka? Je li se ponašala čudno? Ne, ne, ne i ne. Ana je bila savršena sestra. Nikakvih problema. Dobre ocjene. Dobre prijateljice. Sve je bilo normalno. Previše normalno. Tražili su je svugdje, policijski psi, helikopteri, stotine volontera koji su pregledavali svaku šumu, svako polje, svaku napuštenu zgradu u krugu od 50 kilometara. Pojavili su se plakati s njenim ličem na svakom uglu. Nestala, Ana Kovač, 16 godina. Ali nije bilo ničega, ni traga, ni svjedoka, ni tijela. Kao da je jednostavno nestala, kao da nikada nije ni postojala. Naš život se raspao. Otac je počeo piti. Mama je postala sjena same sebe, šetajući kućom poput duha, zaustavljajući se pred Aninom sobom, ali nikada ne ulazeći unutra. Ja sam postajao tiši, sve tiši, dok mi glas konačno nije potpuno nestao. Godinu dana nisam progovorio ni jednu riječ. Prošle su godine. 5, 10, 15. Život je nastavio. Morao je. Otac je prestao piti nakon što je umalo poginuo u automobilskoj nesreći. Mama je počela raditi kao volonter u organizaciji za nestale osobe. Ja sam otišao na fakultet, postao advokat, oženio se. Dobili smo sina. Nazvali smo ga Luka, ali Ana je uvijek bila tu. U svakoj tihoj večeri, u svakom pogledu između mame i tate kada bi mislili da ih ne gledam. U svakoj godišnjici njenog nestanka kada bismo sjedili za stolom, prazna stolica između nas i šutjeli. 20 godina kasnije, 15. ožujka 2023. dogodilo se nešto što je zauvijek promijenilo sve. Bio sam u svojoj kući sa suprugom Petrom i Lukom. Upravo smo večerali kada mi je zazvonio telefon. Mama. Glas joj je drhtao. Marko, moraš doći, odmah. Netko je pred vratima. Tko je, mama? Kaže da je Ana. Vrijeme je stalo. Što si rekla? Kaže da je tvoja sestra. Molim te, dođi odmah. Ne znam što da radim. Bacio sam telefon i potrčao prema autu. Petra je vikala za mnom, ali nisam je čuo. Sve što sam mogao čuti bio je zvuk vlastitog srca koje je udaralo toliko jako da sam mislio da će mi izletjeti iz grudi. 15 minuta kasnije bio sam pred kućom svojih roditelja.
Policijski auto već je bio parkiran ispred. 2 policajca stajala su na pragu. Između njih stajala je žena, duga kosa boje kestena, zelene oči, ali ne može biti. Ana, šapnuo sam, okrenula se prema meni i tada sam je vidio, stvarno vidio. Bilo je to njeno lice, potpuno isto kao prije 20 godina, ni bore, ni promjene, kao da vrijeme nije prošlo, kao da još uvijek ima 16 godina. Marko, rekla je tiho, znam da je ovo čudno, znam da imate 100 pitanja, ali molim te, moram ući, moramo razgovarati, svi. Glas. Bio je to njen glas, svaki ton, svaki prizvuk. Ali kako? Kako je moguće? Policajci su je već provjeravali. Otisci prstiju, fotografije, sve se podudaralo. Bila je to Ana Kovač, moja sestra koja je nestala prije 20 godina i nije ostarila ni jedan dan. Ušli smo unutra. Mama je plakala tako glasno da su je susjedi mogli čuti 3 kuće dalje. Tata je samo sjedio, bljedi usana, gledajući Anu kao da gleda duha. Možda je to i bio duh. Gdje si bila? Konačno je progovorio otac. Glas mu je bio hrapav, slomljen. Ana je duboko udahnula. To je komplikovan odgovor. Imamo vremena, rekao sam, osjetivši kako mi raste ljutnja. 20 godina smo imali vremena. Pogledala me je. I u tom pogledu vidio sam nešto što me natjeralo da se smirim. Strah. Bila je prestrašena. Nemam puno vremena, rekla je. Mogu ostati samo sat ili 2, a onda moram ići natrag. Natrag, povikala je mama. Natrag kamo? Gdje si bila svih ovih godina? Negdje, drugdje, šapnula je Ana. Negdje gdje vrijeme teče drugačije. Gledao sam je kao da je poludjela. Što govoriš? Ana je ustala i prišla prozoru. Vani je padala kiša. Kapi su udarale o staklo, stvarajući uzorak koji je izgledao gotovo namjerno. Tog dana, počela je, kada sam rekla da idem s Marijom, lagala sam. Trebala sam se naći s nekim. S kim? Upitao je otac. S dečkom, rekla je tiho. Znala sam da ne biste odobrili. Bio je stariji, imao je 19, zvao se David. Ime koje nikad nismo čuli. Dogovorili smo se u šumi, nastavila je. Iza starog mlina. Znate za njega. Svi smo znali. Napušteni mlin koji je bio tamo još od 1800-ih. Lokalno djeca pričala su priče da je uklet. Došla sam tamo, rekla je Ana. Glas joj je postajao tiši. Ali David nije bio tamo. Umjesto njega bila je vrata. Vrata, ponovio sam. Drvena vrata. Stajala su sama usred šume. Nigdje nije bilo zida, samo vrata. Srž mi je ponovo rasla. Ana, što? Znam kako zvuči, povikala je, okrenuvši se prema meni. U očima su joj stajale suze. Znam da mislite da sam poludjela, ali molim vas, slušajte me. Mama je kimnula. Nastavi. Prišla sam vratima, nastavila je Ana. Mislila sam da je to neka glupa šala, ali kada sam dotakla kvaku, bilo je toplo. Vrata su bila topla kao da su živa. I tada sam čula glas. Čiji glas? Upitao sam. Svoj glas, šapnula je. Ali stariji. Zvao me je. Govorio mi je da uđem. Obećavao mi je odgovore. Obećavao mi je da ću vidjeti svoju budućnost. Vidjeti što ću postati. Soba je utonula u tišinu. Jedini zvuk bio je zvuk kiše vani. I ušla si, rekao je tata. Ana je klimnula. I ušla sam. Što si vidjela? Ana se okrenula prema nama. Lice joj je bilo blijedo, ruke su joj drhtale. Vidjela sam sve, rekla je. Vidjela sam kako vi svi patite. Vidjela sam oca kako pije. Vidjela sam mamu kako plače svaku noć. Vidjela sam tebe, Marko, kako gubiš glas. I vidjela sam kako nikad ne pronalazite odgovore. Suze su krenule niz njene obraze. Pokušala sam izaći, ali vrata su nestala. Bila sam zarobljena. Negdje, u prostoru između. Gdje vrijeme ne teče isto kao ovdje. Gdje dani postaju sati, a godine minute. To ne postoji,
rekao sam, to nije moguće. Marko, rekla je Ana gledajući me direktno u oči, kako drugačije objašnjavaš da stojim ovdje nakon 20 godina i da izgledam potpuno isto? Nisam imao odgovor. Kamo si išla? Upitala je mama tihim glasom. Svih ovih godina? Lutala, rekla je Ana. Pokušavala pronaći izlaz. Vidjela sam stvari, užasne stvari, druge ljude koji su zarobljeni tamo. Neki su bili tamo 100 godina. Govore da je to mjesto gdje završavaju oni koji traže nešto što ne bi trebali tražiti, oni koji žele vidjeti previše. I kako si pobjegla? Upitao sam. Ana je šutjela dugo, predugo. Našla sam drugog, konačno je rekla. Našla sam nekoga tko će zauzeti moje mjesto. Ledeni strah obuzeo me je. Što to znači? Znači da samo jedna osoba može izaći, rekla je. A netko mora ostati. To su pravila. Koga si našla? Upitao je otac. Glas mu je bio jedva čujan. Ana je pogledala dolje. Davida. Ime koje je spomenula prije samo nekoliko minuta. On je bio tamo cijelo vrijeme, nastavila je. Ušao je prije mene. Bio je taj koji je postavio vrata. Bio je taj koji me je nazvao unutra. Želio je izaći i znao je da će netko na kraju doći. Ti si ga ostavila tamo? Šapnula je mama. Nisam imala izbora, povikala je Ana. Ne razumijete. To mjesto, ono mijenja ljude. Ono te čini očajnim. Ono te natjera da učiniš stvari koje nikada ne bi učinio. David je bio tamo već 10 godina kada sam ja ušla. Bio je već drugačiji. Koliko vremena je prošlo tamo? Upitao sam. Za tebe? Ana je duboko udahnula. 2 dana. 2 dana. Dok smo mi patili 20 godina, za nju su prošla samo 2 dana. Zašto si došla ovamo? Upitao je tata. Zašto sada? Ana je ponovno pogledala kroz prozor. Kiša je prestala, ali nešto nije bilo u redu. Nebo je bilo čudno, preplavo. Kao da je bilo prekriveno nekakvom tenkom maglom, jer vrata se otvaraju, šapnula je, i netko mora biti tamo kada se otvore. Ili će doći ovamo. Tko? Upitao sam. Ana me je pogledala i u tom pogledu vidio sam pravu strahotu. Svi oni koji su tamo zarobljeni, 100 njih, možda i 1000, čekaju, gladni, ljuti. I ako nema nikoga unutra kada se vrata otvore, oni će izaći, svi oni. To je ludilo, rekao sam, skačući na noge. Ovo je sve ludilo, ali duboko u sebi znao sam. Znao sam da govori istinu. Kao što biste znali da je sunce vruće ili da je voda mokra. Jednostavno, znate. Moram se vratiti, rekla je Ana. Imam još sat vremena, ali htjela sam vidjeti vas jedan posljednji put. Htjela sam reći vam, žao mi je. Žao mi je što sam lagala. Žao mi je što sam vas ostavila. Mama je prišla i zagrlila je. Plakale su obje. Otac se pridružio. I ja također. Držali smo se svi zajedno, plačući, tresići se, shvaćajući da je ovo zbogom. Pravi zbogom. Ovaj put zauvijek. Sat je brzo prošao. Previše brzo. Ana je ustala. Moram ići. Nemoj, preklinjala je mama. Nemoj nas ponovno ostavljati. Nemam izbora, rekla je Ana sa suzama. Ako ne idem, oni će doći. I sve što volim će biti uništeno. Izašla je. Pratili smo je do ulice. Tamo, na sredini ceste, stajala su vrata. Ista vrata koja je opisala. Drvena, stara, sama, bez zida. Ana je prišla. Položila je ruku na kvaku. Valjam vas, rekla je, ne okrećući se. Volite jedni druge, živite. Budite sretni. Za mene. Otvorila je vrata i za njih bila je tama, potpuna tama. Ali nemirna tama. To je bila tama koja se kretala, koja je disala. Ana je ušla i vrata su se zatvorila i nestala. A mi smo ostali, gledajući u prazan prostor gdje su bila, znajući da smo je izgubili. Opet. Ali ovaj put znamo gdje je. I znamo zašto. To nije olakšalo bol.
ali dalo nam je zatvaranje. Nakon 20 godina konačno smo dobili odgovore. Prošlo je 6 mjeseci od te noći. Život je nastavio. Pokušavamo biti sretni. Mama se više smiješe. Otac je počeo graditi stvari u garaži kako je volio prije. Ja pokušavam. Ali ponekad, u tihoj noći, vidim ih. Vrata. Stoje na kraju ulice. Stoje u parku. Stoje u mome snu. I čujem glas. Anakin glas. Zove me. Govori mi da uđem. Obećaje mi odgovore. Obećaje mi da ću vidjeti budućnost. I svake noći otpor postaje sve slabiji. Jer duboko u sebi znam jednu stvar. Vrata su uvijek tamo. Čekaju. I jednog dana netko će ući. Možda ću biti ja, možda ćeš biti ti, ili možda će netko izaći i tada ćemo svi znati istinsku strahotu onoga što čeka s druge strane. Danas je 15. ožujka 2064. godine. Upravo sam vidio vrata ispred svoje kuće i ovaj put su otvorena. Nešto izlazi i izgleda poznato, prepoznato, kao ja. Bog mi pomogao. Prvo sam mislio da mi se mozak igra sa mnom. Stajao sam na ulazu kuće, ruka još uvijek na hladnoj kvaki, dok je večernji zrak mirisao na vlagu i nešto metalno, kao da je netko upravo brusio željezo nad samim nebom. Vrata, ta prokleta vrata, stajala su na pločniku nasuprot naše kuće. Samo su bila tamo, između 2 parkirana auta, kao da je to najnormalnija stvar na svijetu. Drvena, stara, s istim onim istrošenim rubovima koje sam vidio one noći kad je Ana otišla. Ali sada nisu bila zatvorena. Ovaj put bila su odškrinuta. Crna praznina iza njih gutala je svjetlost ulice. Ulična lampa iznad njih treperila je kao da se bori da ostane upaljena, kao da i sama zna da ne bi smjela osvjetljavati ono što izlazi. A onda sam ga vidio. Prvo sjenu, zatim korak, zatim sebe. Izašao je između dovratnika, polako, smireno, kao da ne izlazi iz kakvog paklenog međuprostora, nego iz susjedove kuće. Nosio je istu jaknu koju sam ja imao večeras, iste traperice, čak iste tenisice. Ali bilo je nešto, nešto. Bilo je mnogo toga duboko pogrešno. Njegove oči, moje oči, ali ispražnjene, bez topline, bez umora, bez ičega, kao da ih je netko nacrtao na licu samo da imitiraju ljudskost. Usta su mu se polako razvukla u osmijeh, ne onaj smiješak koji dajem Luki kad me pita hoćemo li igrati još jednu partiju nogometa u dvorištu, nego nešto veliko, široko, kao rez. Zdravo, Marko, rekao je mojim glasom. Osjetio sam kako mi se noge lijepe za prag. Kao da mi je kuća jedino sigurno mjesto koje sam imao, rekla, ako prijeđeš ovaj prag, ničemu se ne vraćaš istom. Petra, viknuo sam. Luka, u kuću, odmah. Ali ton mi je bio previsok, slomljen. I čuo sam u tom istom trenu kako drugi ja, istim tim glasom, istom bojom, istom intonacijom izgovara, Petra, Luka, stanite. Osjetio sam trnce niz kralježnicu. Vrata za mnom su se otvorila. Petra je stajala iza mene, Luka iza nje, provirujući iznad njezina ramena. Marko, što se događa? Petra je upitala, a onda je vidjela. Luku je dah presjekao. Tata, Luka je šapnuo. U kuću, Luka, rekao sam tiho, ne skidajući pogled s njega, odraz bez ogledala. Odmah. Ali, pa ti si tamo i ovdje. Luka je zamuckivao. Drugi ja se nasmijao. Zvuk tog smijeha bio je pogrešan, previše savršen, previše pravilno moduliran. Kao da je netko analizom napravio savršenu kopiju mog smijeha i pustio ga iz zvučnika. Naravno da je zbunjen, rekao je. Dijete je pametno. Vidi ono što je pred njim. Napravio je još jedan korak prema nama. Osjetio sam kako Petra instinktivno hvata moju ruku. Ruka joj je drhtala. Tko si ti? Uspio sam izustiti. Ti, odgovorio je. Samo s druge strane. Ne postoje dvije strane, rekao sam. Postoji ovaj svijet i ono, tamo, što god bilo. Krivo, rekao je blago, kao učitelj koji ispravlja učenika.
Postoji više verzija svega. Vi ste samo oni koji ste još uvijek ograničeni na jednu. Vrata iza njega titrala su. Kao da su napravljena od dima. U nekim trenucima činilo se da su od drveta, u drugima kao da su samo prorez u stvarnosti. Ana te poslala? Pitao sam, osjećajući kako mi srce udara. Nešto mu je preletjelo preko lica. Trenutak nelagode, ljutnje. Ana, ponovio je tiho. Ona se dobro drži. Za sada. Za sada, ponovio sam. Ignorirao je pitanje. Podigao je glavu, njuškajući zrak kao zvijer. Fino mjesto, toplo, mirisi hrane, ljudska blizina, buka obitelji, tuga, strah, krivnja. Ima vas više nego što sam mislio. Petra je podigla ton. Marko, reci mi odmah što se događa. To nisam ja, rekao sam, glasno, jasno. Ne prilazi. Drugi ja se nasmiješio još šire. Zašto si tako grub prema sebi, Marko? Zar nisi čeznuo za time da se razumiješ? Da vidiš što bi mogao biti, što bi mogao postati? Tu sam, pred tobom. Zašto si ovdje? Pitao sam. Što želiš? Bio sam dugo tamo, rekao je jednostavno. Predugo. Nismo svi imali sreće kao Ana. Netko je morao ostati. Netko tko je znao kako izgleda drugi kraj. U njegovim očima bljesne nešto, što je na trenutak izgledalo kao bol. Ti si David, izletjelo mi je. Prvo ništa nije rekao, a onda polako, kao da mu se lice lomi iznutra, prestao se smiješiti. Nekad, rekao je, nekad sam bio, ali ljudi se mijenjaju, svijet između mijenja sve. Sada sam samo oblik i trebam drugi oblik. Pogled mu sklizne s mene na Petra, pa na Luku. Osjetio sam kako mi se želudac okreće. Ne, rekao sam. Nećeš? Trebam domaćina, mirno je rekao. Ovaj svijet nije za nas bez tijela. Raspadnemo se, ugasimo. Trebam tijelo koje mi odgovara, jako tijelo, svjesno, neiscrpljeno kao ono koje sam imao prije. Koraknuo sam naprijed. Ući ćeš kroz mene, jel da? Ne, odgovori. Ti si već previše dotrajao, Marko, previše lomljen, ali imao si dobru ulogu, vodiš lijep život, imaš obitelj i nasljedstvo. Pogled mu se zaustavi na Luki. Petra se pomakla ispred njega instinktivno. Ne, rekla je, nećeš dirati mog sina. Tvog? Blago se nasmijao. Zanimljiv izbor riječi. Okrenuo se opet prema meni. Ana te upozorila, znaš, vrata nikad ne dolaze jednom. Ona dolaze po ono što im pripada i ponavljaju se dok ne dobiju adekvatnu cijenu. Cijenu? Pitao sam ispod glasa. Žrtvu, ispravi me. Vrata ne zatvaraju svoj račun samo tako. Njegove riječi bile su kao led. Što želiš? Pitao sam. Reci jasno. Drugi ja je zastao kao da uživa u trenutku. Jednostavno, rekao je, jedan ulazi, jedan izlazi. Ana je izašla, David je ostao. Ja sam bio David, sada sam ono što ostane kad predugo ostaneš. Ti si otvorio vrata svojim strahom, Marko, godinama, svojim snovima, svojom obsesijom, pomogao si im. Podigao je obrve. A sada ćeš pomoći i meni. Ili će oni drugi doći, a vjeruj mi, oni su manje izbirljivi. Činilo se kao da se zrak zgušnjava. Ulična svjetla su se dodatno prigušila. Napravio je još jedan korak prema nama. Sada je bio na sredini ceste i tada sam shvatio nešto jezivo. Nije ostavljao trag na mokrom asfaltu. Njegove noge su hodale, ali voda se nije pomicala. Nije bilo odraza na lokvi, nije bilo odraza u staklu auta pored njega. Bio je prisutan, ali nije bio dio svijeta. Nježan glas razbio je trenutak. Tata? Luka. On je već bio zakoračio naprijed, nesvjestan opasnosti, vođen dječjom znatiželjom i onim užasnim instinktom u djeci da vjeruju licu koje prepoznaju. Luka, stani, rekao sam čvrsto. Odmah. Drugi ja mu se nasmiješio. Dođi, rekao je. Nisam tu da ti naudim. Hoćeš li znati kako izgleda tvoja budućnost? Ana je ušla zato i ti možeš. Luka je zastao. Pogledao mene, pa njega.
Ali ti si moj tata, rekao je zbunjeno. Zašto me zoveš kad mi već stojiš iza leđa? Drugi ja se nasmiješio šire. Zato što ovaj nije cijeli, odgovorio je i pokazao na mene. On je slomljen, on nosi previše tereta, previše krivnje, previše tišine. Ti si nov, ti si prazan list, savršen. Osjetio sam kako mi se sve u meni diže. Gubi se, procedio sam kroz zube. Nećeš ga dotaknuti. Ako itko ide kroz ta vrata, ja idem. Okrenuo se prema meni polako. Oči su mu nakratko potamnile. To nije tvoja odluka, reče. Tada sam napravio nešto za što ni danas ne znam je li bilo hrabro ili glupo. Možda oboje. Izašao sam na kišu. Osjetio sam kako mi se kapljice slijevaju niz lice. Stao sam točno na crtu između njega i vrata. Ako ti treba domaćin, rekao sam, uzmi mene. Pusti Luku i moju obitelj na miru. Znao sam da lažem, ne zato što nisam bio spreman umrijeti za njih, nego zato što sam znao da ono što on želi nije samo tijelo. Htio je kontinuitet, nasljedstvo. Ne, rekao je jednostavno. Ti si već potrošio svoj strah, Marko. Više si koristio ta vrata nego što misliš. Zastao sam. Što to znači? Blago nakrene glavu. Misliš da su vrata bila samo u šumi, samo na cesti, samo u snovima? Koliko puta si u zadnjih 20 godina u sebi otvorio ta vrata? Kada si poželio vidjeti gdje je Ana? Kada si molio da ti je pokažu barem u snu? Sjetio sam se noći kad sam kao mladić, potpuno slomljen, sjedio na podu svoje sobe i šaptao: ako postoji ikakav način da je vidim, maknite mene, odvedite mene, samo da znam da je živa. Sjetio sam se kako sam jednom, prije puno godina, u snu vidio tamni okvir. I kako sam se probudio prije nego što sam došao do kvake. Ti si bio naš najvjerniji pozivatelj, rekao je drugi ja. Vrata vole takve. Ljudi poput tebe su svjetionici, a djeca takvih ljudi... Okrenuo se prema Luki. Djeca su čvor, put naprijed. Luka se prestrašeno povukao natrag. Nakon svega ipak je osjetio nešto što nije mogao objasniti, ali je bilo dovoljno da ga natjera da se sakrije iza Petre. Uđi u kuću, šapnuo sam, zaključaj vrata. Ne ostavljamo te, rekla je Petra. Molim te, pogledao sam je. Ako me voliš, poslušaj me sada. Vidjela je u mojim očima da ovo nije trenutak za raspravu. Podigla je Luku u naručje, povukla ga prema unutra. Vrata za mojim leđima zatvorila su se uz tup zvuk koji je u tom trenutku zvučao kao nešto konačno. Sad smo bili on i ja. Između nas mokra ulica. Iza njega vrata tame. Iza mene sve što sam volio. Što ako, rekao sam polako, napravimo nagodbu? Podigao je obrve, zainteresiran. Nagodbu? Uzmi mene, rekao sam. Ali ostavi ih, zauvijek. Nema više vrata, nema više poziva, nema više sjena u noći. Završava ovdje. Smijao se. Ali ovaj put smijeh nije bio teatralan. Bio je gotovo suosjećajan. Još uvijek misliš da ovo radi o tebi, Marko, reče. Vi ljudi, uvijek ista priča. Tragedija vas učini uvjerenima da ste u centru svemira. Primaknuo se bliže. Bio je sada tik ispred mene. Po prvi put sam osjetio nešto. Hladnoću. Ne hladnoću zimskog zraka, nego hladnoću mrtve vode. Leda koji nikada nije vidio sunce. Mi imamo svoja pravila, je rekao je. Jedan ulazi, jedan izlazi, Ana je izašla. Ja sam sada izašao. Račun još nije zatvoren. Što ako netko uđe dragovoljno, pitao sam. Na trenutak mu se lice zaustavilo. Pogled mu je skliznuo u stranu, kao da je u njemu postojalo još nešto osim čiste tame, kao da je dio bivšeg Davida još bio negdje unutra, zgužvan u kutu. Dragovoljno, ponovio je. Zanimljivo. To se ne događa često. Ako uđem, rekao sam, ako stanem tamo gdje je ona stajala, možda vrata više neće tražiti druge. Tražit će, odgovori. Uvijek traže. Vrata su glad. Ne prestaju. Ali
moglo bi im biti manje zanimljivo. Pogleda me duboko. Zašto bi to učinio? Pita me. Jer nikad nisam prestao biti onaj 12-godišnji idiot koji te večeri nije potrčao za svojom sestrom u šumu, odgovorio sam. Jer je netko morao patiti. I to sam bio ja. Ako moram birati između toga da gledam kako mi uzimaš sina ili da odem, onda je to izbor koji sam donio još prije 20 godina. Samo tada nisam imao vrata. Tišina je pala. Kiša je stala. Svijet se na trenutak smrznuo. Drugi ja je zakoračio u stranu. Dobro, reče, hajde Marko, pokaži da tvoje riječi znače nešto. Okrenuo sam se prema kući. Znao sam da me gledaju kroz prozor, iako nisam vidio lica. Osjetio sam njihove poglede. Podigao sam ruku. Naslikao sam na staklu jedno malo srce prstom. Isto ono srce koje je bilo na Aninoj majci. Možda će Luka razumjeti jednog dana, možda neće. Ali taj znak bi ostao. Okrenuo sam se prema vratima. Bila su otvorena sasvim. Tama unutra više nije bila samo tama. Vidjela se dubina. Ne oblik, ne konture, nego osjećaj dubine koja ide beskrajno dolje. Je li Ana tamo? Pitao sam zadnji put. Drugi ja se nije nasmiješio. Po prvi put izgledao je ozbiljno. Ako je još uvijek ista kao kad je ušla, onda je ovo što radiš jedini razlog zašto će takva i ostati. Nisam znao je li to istina. Možda je bila samo manipulacija. Možda se i on bojao nečega u toj tami. Napravio sam prvi korak. Noge su mi se tresle. Svaki dio mene vrištao je da stanem, ali napravio sam i drugi. Kad sam došao do praga, osjetio sam miris, ne sumpora, ne krvi, ne truleži. Miris šume. Onaj isti miris vlažne zemlje koji sam osjećao kad smo kao djeca trčali po livadama iza kuće. Možda nije pakao, prošlo mi je kroz glavu. Možda je samo drugo mjesto. Okrenuo sam se posljednji put. Drugi ja me gledao. Na trenutak njegove oči nisu bile prazne. Vidio sam u njima nešto ljudsko, slomljeno, možda sjećanje, možda zavist, možda žaljenje. Brini se za njih, rekao sam, i ako ih ikad dotakneš. Nisam završio rečenicu. Nije ni trebalo. Nasmiješio se nekim čudnim, iskrivljenim, gotovo tužnim osmijehom. Vrata imaju svoje zakone, Marko, rekao je. Ali ponekad se i zakon može malo savit. Napravio sam korak naprijed, prešao prag. Tama me progutala. Nije bilo hladno, nije bilo toplo, bilo je ništa. I onda sve. Ne znam koliko je prošlo. Sekunda, dan, godina, sve to odjednom. Stajao sam negdje i nisam stajao nigdje. Čuo sam glasove, 1000 glasova. Neki su molili, neki su vrištali, neki su šaptali riječi na jezicima koje nikad nisam čuo. I među njima jedan poznat glas. Marko, Ana. Okrenuo sam se, ako se to moglo nazvati okretanjem, i vidio je. Bila je tamo. Stajala je kao što je stajala i otišla. 16 godina, kosa boje kestena, zelene oči. Ali ovaj put imale su suze. Došao si, rekla je. Idiote. Nasmijao sam se, iako nisam znao imam li više usta. Netko je morao, rekao sam. Nisi trebao, odgovorila je. Bila bi se snašla. Naučila si to od nas, rekao sam. Svi se uvijek nekako snađemo, preživimo, čak i kad ne preživimo. Pogledala je u tamu oko nas. Oni to ne vole, šapnula je. Tko? Odgovor je došao iz same tame. Mi. Činilo se kao da se prostor sam pomaknuo, kao da je cijeli svemir odjednom progovorio kroz pukotine. Nisam vidio oblik, ali sam osjetio prisutnost nečeg ogromnog, nečeg starog, nečeg što nikada nije bilo čovjek, ali je znalo sve o ljudskom strahu. Jedan ulazi, jedan izlazi, reče glas. To je zakon. Onda je račun izravnan, rekao sam, jer sam se držao jedinog što sam imao. Logike. Ana je ušla, vratila se. David je ostao. On je sada otišao. Ja sam ušao. Nitko više ne duguje. Tama se nasmiješila. Ne smijehom, nego nekakvim osjećajem zadovoljstva. Za sada,
reče. Za sada je dovoljno, rekao sam. Imaš mene, pusti njih. Osjetio sam da se nešto povlači, neka vrsta pritiska popušta. Ana me gledala. Ne znam što će ti se dogoditi, rekla je. Ne znam što će nam se dogoditi, ali hvala. Ti bi to učinila za mene, rekao sam. Oklijevala je. Ne znam, priznala je, ali volim misliti da bih. Naslonio sam čelo na njezino. Ako sam još imao čelo, ako je išta od toga bilo stvarno. Samo mi obećaj jedno, rekao sam. Što? Kad? Ako ikad ponovno izađeš, nemoj im reći da sam bio hrabar. Dovoljno je da znaju da sam bio tvoj brat. Smijala se kroz suze. Dogovoreno, rekla je. Tama se zatvorila oko nas. Negdje daleko, u svijetu koji ima kuće, ulice, vrijeme, kišu i jutarnju kavu, vrata su nestala. Stajao je čovjek na sredini ceste. Imao je Markovo lice. Imao je njegove oči. Ali ovaj put, u tim očima bilo je nešto drugo. Ne praznina, ne glad, nego težina i odluka. Okrenuo se prema kući. Na prozoru su stajali Petra i Luka. Petra je plakala. Luka je drhtao. Čovjek je podigao ruku i naslikao malo srce na zraku, točno ispred stakla. Petra je zadrhtala. Marko, šapnula je. On je kimnuo. Ali negdje duboko u njemu netko je šapnuo: jedan ulazi, jedan izlazi. Zakon je zadovoljen, za sada. Vrata su nestala. Ali svijet koji ih je jednom vidio nikad nije isti. I u tišini, negdje iza tenkog sloja stvarnosti, nešto čeka, jer vrata su uvijek tamo. Samo ponekad, na našu sreću, spavaju. Za sada. Prvih nekoliko dana nakon što su vrata nestala, držali smo se kao da će se svake sekunde ponovno pojaviti. Kažem mi, ali istina je da je to bio netko drugi. Netko tko je nosio moje lice, moj glas, moj osmijeh. Petra ga je gledala kao da svaki njegov pokret proučava pod mikroskopom. Luka se držao blizu nje, ali nije mogao sakriti činjenicu da je želio prići. Djeca žele vjerovati. Uvijek. Čak i kada odrasli znaju bolje. Jesi li to stvarno ti? Pitala ga je Petra prvu noć. Stajali su u spavačoj sobi. On je bio na jednoj strani, ona na drugoj, između njih krevet, kao granica. Jesam, odgovorio je. Način na koji je to rekao bio je uvjerljiv. Koristio je riječi koje bih ja koristio, pauze koje bih pravio. Smiješak koji je bio malo sramežljiv, malo umoran. Ali kad se nasmiješio, oči mu se nisu suzile onako kako su se nekad moje suzile. Mala, gotovo nevidljiva razlika, ona koju bi mogao primijetiti samo netko tko je godinama skupljao te osmijehe kao spomenice. Što se dogodilo? Tamo, pitala je. Okrenuo se prema prozoru. Ne sjećam se svega, rekao je, ali sjećam se jednog osjećaja. Kao da ti netko rastavlja dušu na dijelove i ponovno je sastavlja. Ne potpuno isto, ali dovoljno. Petra je progutala knedlu. Je li Ana još uvijek tamo? Zastao je. Mislim da jest, rekao je. Ali tamo vrijeme nije kao ovdje. Možda je već otišla, možda je tek stigla. Zašto si se vratio baš ti? Nije odustajala. Osmijeh se vratio na njegovo lice. Ovaj put bio je topliji. Zato što sam ja onaj koji je otišao, odgovori. Nisi li ti tako rekla? Kad si me gledala kako ide prema vratima. Petra se naježi. Nije mu to rekla naglas, samo u sebi, u panici, u očaju. Nemoj otići, nemoj me ostaviti, vrati se ako možeš. Bilo kako, bilo tko, samo vrati se. On je to sada izgovorio, riječ po riječ. Čitaš mi misli? Šapnula je. On se nasmiješio blagim osmijehom. Ne, samo ako jako želiš nekoga natrag, svemir ponekad posluša. Okrenuo se i ugasio svjetlo. Za Luku je sve bilo jednostavnije. Tata se vratio, govorio je u školi. Nestala su neka čudna vrata, ali tata ih je otjerao.
Djeca su ga gledala s onom kombinacijom fascinacije i sumnje koju samo djeca mogu imati. Nekima je bilo cool, neki su ga zadirkivali da je izmislio sve. Jedne večeri Luka je sjedio s Markom u dnevnoj sobi. Gledali su utakmicu. Barem je to Luka mislio. On je gledao ekran. Marko je više gledao Luku. Kako je u školi? Upitao je. Dobro, slegnuo je Luka ramenima. Matematika je dosadna, hrvatski isto, ali volim povijest. Povijest je važna, rekao je Marko. Pogotovo ona koju ne piše nitko. Luka se nasmiješio. To zvuči kao da si izmislio. Marko se nasmiješio nazad. Možda i jesam. Jesi li ti isti tata kao prije? Luka ga je iznenada upitao. Pitanje je palo između njih kao kamen u vodu. Zašto pitaš? Upitao je Marko. Luka je slegnuo ramenima gledajući u svoje prste. Ne znam. Nekad si više vikao. Kad bih nešto razbio ili dobio jedinicu, sad ne vičeš. Samo kažeš da nije važno. Pa nije važno, rekao je Marko. Ali prije je bilo važno, rekao je Luka. Prije si govorio da moram biti bolji od tebe. Sad kažeš da samo moram biti ja. Marko ga je promatrao. Nije li bolje ovako? Pitao je. Luka je razmislio. Je, rekao je. Samo čudno je. Pauza. Tata, nastavi Luka. Kad si otišao kroz vrata, jesi li se bojao? Marko je spustio pogled. Da, rekao je iskreno, ali nisam imao vremena misliti o tome. Morao sam misliti na vas. Na mamu i mene. Luka, na mamu i tebe, potvrdio je. Jesi li vidio Anu? Marko je zastao. Oči su mu na trenutak potamnjele. Mislim da jesam, rekao je, ali tamo nisu svi oni koje vidiš zaista oni koje poznaješ. Luka je naježio se. Što to znači? Znači da te ono mjesto pokušava prevariti, da ti da lica koja voliš, glasove koje prepoznaješ, samo da bi te zadržalo duže. Luka je zašutio. U tom trenutku nešto je sjelo između njih, ne strah, ne nepovjerenje, nego sjena. Prvi trag onoga što će doći kasnije. Petra je noću počela sanjati vrata, ali ne onakva kakva su bila na ulici ili u šumi. U njenim snovima bila su od stakla. Mogla je vidjeti kroz njih. S jedne strane bila je njihova kuća, Luka, Marko. S druge, nešto što nije mogla jasno vidjeti, Marko. Drugi Marko stajao je daleko iza staklenih vrata. Pokušavao je lupati po njima, otvarati ih, ali svaki put kad bi ih dotaknuo, staklo bi se pretvorilo u površinu vode. Ruke bi mu prošle kroz nju, ali ne bi mogao proći. Kao da je sam zrak postao prepreka. Petra bi se budila s osjećajem da joj je grlo puno pijeska. Jedne noći probudila se i vidjela Markovu siluetu na rubu kreveta. Trebala bi spavati, rekao je tiho. Imala sam loš san, rekla je. S vratima? Pitao je. Prije nego što je uspjela odgovoriti, on je već kimnuo. Ne brini, rekao je. Ako išta dođe, proći će kroz mene prije nego dođe do vas. Te riječi su trebale biti utjeha, ali bile su pogrešne, jer prave Markove riječi bi bile: neću dopustiti da vam se išta približi. Ne, proći će kroz mene. Kao da je bio prolaz. Petra je zadržala to za sebe. Mjesec dana nakon povratka nešto se počelo događati Luki. U početku sitnice. Budio se umoran, iako je spavao 8-9 sati. Počeo je zaboravljati stvari, sitnice, gdje je ostavio bilježnicu. Što je jeo za ručak? Traume, govorila je Petra sebi. Normalno je, dijete je prošlo šok, ali onda je krenulo nešto drugo. Jesi li ikad imao osjećaj, pitao je Luku Marko jedne večeri, da se sjećaš nečega što se zapravo nikad nije dogodilo? Sjedili su za stolom. Petra je prala suđe u kuhinji, ali ih je čula. Ne, rekao je Luka. Mislim, jednom sam sanjao da smo išli u neki park, ali mi tamo nikad nismo bili. Kakav park? Pitao je Marko. Ne znam, rekao je Luka. Velika stabla, vrlo stara.
i velika vrata nasred ničega, ali to je bio samo san. Marko se ukočio. Jesi li ih otvorio? Pitao je mirnim glasom. Luka je odmahnuo glavom. Ne, samo sam stajao, nisam mogao, noge mi se nisu htjele pomaknuti, kao da je netko držao konce. To je dobro, rekao je Marko tiho, nikad ih nemoj otvarati, ni u snu. Petra je tada ispustila čašu koju je držala, razbila se u sudoperu. Marko se okrenuo prema njoj. Jesi dobro? Pitao je. Dobro sam, rekla je. Ali oči su joj se susrele s njegovima i u njima je vidjela nešto što je mrzila sebi priznati. Strah. Ali nije znala je li strahovala od vrata ili od njega. Mama i tata, njegovi roditelji, bili su druga priča. Kad je Marko došao do njih nekoliko dana nakon svega, mama ga je grčevito zagrlila. Nije ispuštala. Nosila je u sebi previše pogreba bez lijesa. Tata je bio tiši. Promatrao ga je dugo. Kao netko tko gleda sliku na kojoj nedostaje mali detalj, ali ne može odmah reći koji. Jesi li dobro, sine? Pitao je napokon. Jesam, odgovorio je. Dobro sam. Tamo, tata je zastao. Je li bilo boli? Ne onakve kakvu zamišljaš, rekao je Marko. Bilo je više pravila. Tata je kimnuo, iako nije razumio. Kasnije, kad su Marko i Luka otišli, mama je odnijela šalice u kuhinju, a tata je prošao rukom preko stola. To nije naš Marko, rekao je, previše tiho da bi ga itko čuo. Ali zidovi su čuli. Kuća je čula. I možda još nešto starije od kuće, skriveno iza svakog odraza. Prošlo je još mjesec dana. Vrata se nisu pojavila. Ljudi su počeli zaboravljati. Čak i oni u ulici koji su te noći vidjeli nešto i sami su to prepričavali kao čudnu igru svjetla ili halucinaciju. Nitko nije želio vjerovati da se stvarnost može otvoriti kao rana, ali jedan čovjek nije zaboravljao. Luka počeo je crtati vrata, najprije po marginama bilježnice, zatim na stražnjoj strani domaće zadaće, na zidu svoje sobe olovkom, tako slabo da se jedva vidjelo, uvijek ista, drvena, bez zida, ponekad zatvorena, ponekad malo otvorena, ponekad potpuno otvorena, s nečim tamnim iza njih. Petra je to primijetila tek kada je učiteljica pozvala. Gospođo Kovač, rekla je, Luka je izvrstan učenik, ali njegove ilustracije nisu baš uobičajene. Na stolu ispred nje bile su isprintane stranice iz njegove bilježnice. Vrata, vrata, vrata. Samo jedna stranica bila je drugačija. Na njoj 3 figure, 2 odrasle, 1 dijete. Stajale su s jedne strane vrata, s druge strane iste 3 figure, ali iskrivljene, crne oči, uši deformirane, tijela preduga. Ako smatrate da treba razgovarati s psihologom, nastavila je učiteljica, Petra se jedva uspjela nasmiješiti. Da, možda bi bilo dobro. Te večeri pokazala je crteže Marku. Stajao je iznad stola, gledajući. Izraz mu nije bio onaj zabrinutog oca. Bio je zanimanje. Dobar je, rekao je, precizan. Precizan, ponovila je Petra uvrijeđeno. Marko, naš sin, danima crta vrata koja nas progone. To nije umjetnički projekt. Nasmiješio se blago. Znam, rekao je, reći ću mu da prestane. Hoće li prestati, pitala je, zastao je. Gledao crtež malo predugo. Vidjet ćemo, rekao je. Te noći Luka je sanjao. Bio je u šumi. Ne onoj pravoj, nego onoj poznatoj i nepoznatoj. Drveće je bilo previsoko, lišće precrno. Nebo nije bilo nebo, nego neka siva masa koja nije imala ni zvijezda ni mjeseca. Ispred njega vrata. Zatvorena. Znao je da su ga upozorili. Tata kaže da ih ne smijem otvoriti, rekao je naglas, iako nikoga nije vidio. Ana ih je otvorila, rekao je glas iza njega. Okrenuo se. Ana. Ne 16-godišnja Ana, nego ona iz priče. Ona koja je došla kući, ostala sat vremena i nestala. Nasmiješila mu se tužno. Zašto si došla?
upitao je Luka. Jer netko mora reći istinu, rekla je. Oni koji dolaze nisu uvijek isti kao oni koji odu. Luka je odmah znao na koga misli. On je moj tata, jel da? Pitao je. Na trenutak je htjela slagati. Vidjelo se u njenim očima, ali onda je odustala. Da i ne, rekla je. Nosili su ga. Sada on nosi njih. Njih! Luka. Pokazala je na vrata. Iza njih nešto prodiše, kao ogroman životinski prsni koš. On se dogovorio, rekla je Ana. Ponudio se umjesto tebe, umjesto svih vas. Vrata su prihvatila. Ali vrata nikad ne zaboravljaju one koji ih zovu. Ti si ih zvao u snovima, Luka. Oduvijek. Otvorio si ih srcem. Luka je osjećao suze. Ja nisam htio, počeo je. Znam, rekla je. Djeca nikad ne žele zlo, ali žele odgovore, a odgovori koštaju. Što će se dogoditi? Pitao je. Ana je zastala. To još biramo, rekla je. Zato sam tu. Koraknula je prema njemu. Kad se probudiš, rekla je, gledaj pažljivo, ne vrata, ne sjene, ne snove, gledaj oči, oči onih koji su došli natrag. Oči nikad ne lažu. Što onda, pitao je. Onda odlučiš, odgovorila je. Vrata će se ponovno otvoriti. Možda za godinu, možda za 10, možda za 100, ali svaki put traže istu stvar. Nekoga tko će ući, nekoga tko će izaći. Pogledala ga je ozbiljno. Nemoj dopustiti da biraju umjesto tebe, ti moraš birati. Što da biram? Luka je šapnuo. Ana se nasmiješila. Ovaj put, topli osmijeh, onaj koji je opisivao njegov otac, onaj s početka priče. Hoćeš li živjeti u svijetu gdje ćeš se uvijek pitati je li ono što vidiš stvarno ili ćeš zakoračiti unutra i saznati? Luka je pogledao vrata. Osjetio je kako ga privlače. Ne sada, rekla je. Još si dijete. Još imaš pravo na laž, koja se zove sigurnost. Podigla je ruku i položila mu je na čelo. Sve se srušilo. Probudio se zadihan. Soba je bila mračna. Kroz rolete je prolazila slaba ulična svjetlost. Čuo je Petru kako lagano hrče u drugoj sobi. Marko je vjerojatno spavao pored nje. Luka je sjedio u krevetu, srce mu je lupalo. Prišao je prozoru. Nije bilo vrata, samo mokra ulica i odraz. Za trenutak je vidio svoj odraz na staklu, a odmah iza njega još jedan. Desno oko bilo je malo niže, nos mrvicu širi, usta su mu se smiješila, ali to nije bio njegov osmijeh. Treptaj, nestalo je. Sljedećih dana Luka je promatrao tatu. Sitnice su ga izdale. Nikad se nije spotaknuo o tepih na hodniku, iako je pravi Marko uvijek psovao zbog tog istog tepiha. Nikad nije zamijenio sol i šećer kao nekad, kad bi umorno ujutro pio kavu pa se smijao sam sebi. Nikad nije miješao imena susjeda. Nikad nije ponovio istu grešku 2 puta. Bio je previše savršen, previše prilagođen. Jedne večeri, dok je Marko sjedio za stolom i potpisivao neke papire, Luka je sjeo preko puta njega. Tata, rekao je. Da. Marko je podigao pogled. Pričat ćeš mi opet o onim vratima? Marko se nasmiješio. Rekao sam ti da je bolje da zaboraviš. Ne mogu, odvratio je Luka. Sanjam ih, ponekad je bolje ne dirati rane, rekao je. Ostaviti ih da zarastu. Ljudi tako kažu kad nešto skrivaju, mirno je rekao Luka. Marko je nakratko prestao disati. Što misliš da skrivam? Upitao je. Luka ga je gledao ravno u oči. Da nisi ti izašao, rekao je. Da je izašlo ono drugo, a ti si još tamo. Tišina. Duga, teška, iscrpljujuća. I onda smijeh. Ali ovaj put smijeh nije bio imitacija. Bio je iskren, topao i tužan. Znao sam da ćeš ti prvi shvatiti, rekao je. Luka nije trepnuo. Ti nisi tata, rekao je. Ne cijeli, priznao je. Ali nisam ni potpuno netko drugi. Pogledao je svoje ruke. Kad netko provede dovoljno dugo, tamo počneš se odvajati od samog sebe. Komadići odlaze, neki ostaju. Kad sam prešao ovamo nisam donio sve,
ali nisam donio ni ništa. Pogledao je Luku. Znaš što je najgore? Pitao je. Što, Luka? Što ti više nisam stranac? Odgovorio je. Sve više osjećam da sam stvarno Marko. Sjećam se stvari koje on nikad nije rekao naglas. Osjećam ljubav prema tebi, prema Petri. Ponekad zaboravim da je ikad postojala neka druga verzija mene tamo. Je li to loše, Luka? Ne znam, rekao je. Ako se potpunosti pretvorim u njega, što se onda događa s mnom? I što se događa s njim? Luka je šutio. Vrata nisu završila s nama, rekao je Marko. Samo su odgodila račun. Tvoj otac, pravi tvoj otac, učinio je ono što je mislio da je ispravno. Ali možda nije shvatio da vrata ne znaju riječ dovoljno. Hoće li opet doći? Pitao je Luka. Marko ga je pogledao s nečim što je bilo jako blizu iskrenom strahu. Da, rekao je, jednog dana. Možda kad ja budem star. Možda kad ti budeš imao svoju djecu. Možda kad svi zaborave ove priče, ali doći će, jer uvijek dolaze tamo gdje je nekoć bilo otvoreno. Luka je progutao knedlu. Što da radim? Pitao je. Marko se nasmiješio, ovaj put ne kao sjena, nego kao netko tko zna da nema lijepog odgovora. Živi, rekao je. Smij se, idi u školu, ljubi, pogriješi, plači, radi sve što čovjek radi, a kad dođu, zastao je. Nemoj biti sam, rekao je. Najgore što možeš napraviti jest ići im sam u susret. Vrata vole usamljenost, vole slomljene, vole one koji misle da zaslužuju kaznu. Tvoj otac bio je savršen primjer. Luka osjeti suze. A ti, upitao je, hoćeš li ostati? Marko je trepnuo. Dok mogu, rekao je, kad ne budeš mogao. Osmijeh je bio gorak. Možda ćeš tada ti morati birati. Hoćeš li opet nekoga pustiti da uđe umjesto tebe ili ćeš prvi put reći vratima ne? Može li se to, Luka? Marko je šutio jako dugo. Ne znamo, rekao je. Nitko još nije probao. Te noći Luka je napisao nešto na zadnju stranicu svoje bilježnice. Velikim slovima tiskanim kao zakletva, ako vrata ponovno dođu, neću ih zvati, neću ih pratiti, neću ih otvoriti. Ispod toga, manjim slovima, čak i ako me zovu glasovi onih koje volim. Zaklopio je bilježnicu. Na prozoru je, na trenutak, mislio da vidi odraz vrata. Ali kad je trepnuo, nestala su. Nekoliko godina kasnije, kada će odrastao Luka jedne noći sjediti za stolom, promatrati svoje vlastito dijete kako spava na kauču ispod dekice, začut će poznati zvuk. Zvuk drva koje škripi. Okrenut će se prema hodniku. Vrata će biti tamo, stara, drvena, bez zida. Dublji, ozbiljniji glas reći će mu: jedan ulazi, jedan izlazi. Vrijeme je da odlučiš. A tada će Luka morati odgovoriti na pitanje koje je visjelo u njegovom životu od dana kad je njegova teta Ana nestala. Je li gore živjeti sumnjajući u vlastitu stvarnost? Ili zakoračiti u mrak i zauvijek izgubiti svjetlo? Ali to je već neka druga priča. I ako je ikad ispričamo, možda ćeš, dok je slušaš, osjetiti da te netko promatra iz mraka iza tvojih vlastitih vrata. Jer vrata su uvijek tamo, samo ponekad spavaju i ponekad sanjaju nas.